Je li tužiteljica Sanja Ljubičić guja u njedrima EPPO-a, Ureda Europskog javnog tužitelja? Značajan dio našeg političkog rada odnosi se na borbu protiv korupcije, a kroz godine uočite neke obrasce. Državno odvjetništvo je vjerojatno najgora hrvatska institucija, poznata po beskrajnim izvidima, ponekad do zastare, jalovom odnosu prema raznim oblicima organiziranog kriminala i ovisnosti o politici. Povjerenje građana prema DORH-u je na vrlo niskoj razini. Sjetimo se samo nekih neslavnih slučaja poput odbacivanja optužnice protiv bivšeg direktora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost Vinka Mladineja, jer su tužiteljice jedan dan zakasnile s optužnicom. Afere Mason, gdje je Hrvatska saznala da joj se je glavni tužitelj Jelenić masonskom prisegom obavezao da su mu masonska braća ispred interesa države. Ili privođenja tužiteljice Mirele Alerić-Puklin, poznate po radu na slučaju Agrokor, u čijem su stanu pronađene velike količine gotovine vezano uz aferu Janaf. I dok su najpoznatiji glavni državni odvjetnici, operativno su zanimljiviji njihovi zamjenici. Jedno od najznačajnijih imena iz državnog odvjetništva svakako je Sani Ljubičić. Tužiteljica Ljubičić je bivša županijska državna odvjetnica, potom zamjenica glavnog državnog odvjetnika, a sada je delegirana tužiteljica u EPPO-u, Uredu Europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj. Sani Ljubičić je službena osoba koja najbolje oslikava stanje hrvatskog pravosuđa. Svjedoci kažu kako u predmetima koje ona vodi zatrpava sud i stranke u postupku sa više desetaka tisuća stranica dokumentacije, tako da bez obzira jesu li osobe krive ili ne, postupak će trajati 10-15 godina. Kroz njezine ruke prošli su najjači i najvrijedniji slučajevi poput Agrokora, projekta Schmidhen Fantasyland, HPB bankomata, a povezana je i sa slučajem Gavrilović i mnogim drugim slučajevima. Danas se u EPPO-u bavi niti više, niti manje nego slučajem Žalac, slučajem ključnim za politički opstanak kako u Hrvatskoj, tako i u Briselu Andreja Plenkovića. Slučaj je to koji je bodrio famozni AP. Pogledajmo prvo njezinu ulogu u slučaju Agrokor. Slučaju teškom 1,2 milijarde kuna. Cijelina je cirkus i sramota oko lažnog vještaka Ismeta Kamala, o čemu sam govorio u ranijim obraćanjima, rukovodila je upravo tužiteljica Sani Ljubičić. Cilj njezinog djelovanja bilo je konstruiranje neistinitih optužbi i fabriciranje dokaza. Bez natječaja bira firmu KPMG Poljska, koja se takvom revizijom financijskim vještačem uopće ne bavi, niti je licencirana, niti pravno ovlaštena. Bira lažnog vještaka Ismeta Kamala, koji uopće ne zna hrvatski jezik, i koji radi izvješće koje gospođa Ljubičić svjesno podmeće kao vještački nalaz, a koji to nije. I onda DORH takvom vještaku plaća 11 milijuna kuna, više struko više od cijene takve usluge kod ovlaštenih sudskih vještaka u Republici Hrvatskoj, da svjedoči u kaznenom postupku. Što je to ako ne konstrukcija? Što je to ako ne zlouporaba položaja i ovlasti i organiziranje zločinačkog udruženja? Tužiteljica Ljubičić je time prouzročila milijunsku štetu državnom proračunu Republike Hrvatske, pribavljajući protupravnu korist KPMG-u Poljska. Doista, ništa od toga ne može izaći iz državnog odvjetništva bez znanja i odobrenja šefice Zlate Hrvoj Šipek. Ne bi me čudilo da dio tog preplaćenog iznosa okolnim kanalima nije došao nazad do HDZ-a. I što je još gore, trajno je narušila i onako jalovo povjerenje naroda u DORH, a sve kako bi zaštitila Borg grupu s Plenkovićem na čelu. Osim Sani Ljubičić, u pogledu slučaja Agrokor, treba ispitati odgovornost i tužiteljice Mirele Alerić-Puklin, ali ona je već privedena zbog afere Janaf, kako sam ranije naveo. Ovo nije prvi slučaj da gospođa Ljubičić nema sreće s vještacima i zakonskim procedurama. Iz teksta kaznene prijave možemo iščitati sljedeće. U predmetu HPB bankomat, teškom 667 milijuna kuna, koji traje toliko dugo da su pojedinci u postupku već umrli, počinila je više teških oblika zlouporaba u svim fazama postupka. U fazi istrage, pred istražnim sudcem, pred optužnim vijećem, pred raspravnim vijećem. Pa je tako, između ostalo, krivotvorila službene isprave, lažno iskazivala pred optužnim vijećem, preplatila vještaka u iznosu 11 puta većem od propisanog, opet vještaci, skrivala dokumentaciju iz istražnih radnji. Upravo zbog ovoga, protiv Sani Ljubičić podneseno je 13 kaznenih prijava za različita kaznena djela pri obnašanju službene dužnosti. U slučaju Schmidhen Fantasyland, teškom 7 milijardi kuna ili milijardu eura, protiv gospođe Ljubičić također je podnesen velik broj prijava. Upravo nakon mog angažmana i propitivanja u Saboru, DORH je napokon 2018. godine, nakon 8,5 godina istrage, donio državno-odvjetničku odluku da nema kaznene odgovornosti investitora kojem se očito podmetalo cijelo vrijeme.
Slučaj je sada na sudu, već je više sudskih presuda u korist privatnog investitora. Šanse da Republika Hrvatska na kraju pobjedi su gotovo nikakve, a šteta za državni proračun je ogromna, upravo zahvaljujući ovakvom ponašanju odgovornih u državnom odvjetništvu. Jesu li svi predmeti koje gospođa Ljubičić vodi automatski kontaminirani? Ovoliku štetu u velikim slučajevima, i to opet i opet i opet, ne radite zbog nesposobnosti, nego iz potrebe. Ili po nalogu. Recimo, nalogu sa trga žrtava fašizma. Za našu Hrvatsku nije sve tako crno, jer iz iskustva znam da svugdje ima časnih i sposobnih ljudi koji žele raditi pošten posao. Njih moramo uočiti i poduprijeti i konačno dati im da upravljaju tim institucijama. EPPO-u treba dati šansu, mada sam tijekom njegova osnivanja upozorio na probleme nedostatka financiranja i problem hrvatskog tužiteljskog kadra. Ovdje je jako bitno kako će se birati tužitelj, on će se nažalost birati iz hrvatskog kadra. Konačno, podnosimo još jednu kaznenu prijavu protiv Sani Ljubičić, ironije li, istom tom državno odvjetništvo Republike Hrvatske, jer drugo nemamo. U nadi da će doći u ruke nekome tko nije dio kriminalne ekipe. Također, o ovoj prijavi obavijestit ćemo EPPO, instituciju gdje tužiteljica Ljubičić sada vodi slučaj Žalac. Na koncu, nije bitno tko spremi hrvatskog lopova u zatvor. Bitno je da je on u zatvoru. Zar ne, gospodine AP?